bi definirali medicinsku sestru? To će vaše mišljenje osoba. A postavili ste pravo pitanje medicinskoj sestri. Medicinska sestra to je poziv, nije samo profesija. To je nešto prekrasno ako osoba ima vrline koje medicinska sestra treba imati. A to su ljubav, pomaganje prema drugima, poštovanje, odgovornost, urednost, ljubav prema ljudima. Tako da od tih vrlina i mnogi koje još sad nisam spomenula, ako to osoba nema, onda ne može biti medicinska sestra. Znanje je nešto što se nadograđiva na to i definitivno bez svega toga nema poziva medicinske sestre i to sve zajedno je medicinska sestra. Prema, naravno, ljubav prema onima kome je to najpotrebnije, a to su bolesni. Ali ne možemo zaobići činjenicu da medicinska sestra ima svoju ulogu i u preventivi, i u kurativi, i u palijativi. Srednja škola Pakrac obrazuje medicinske sestre i medicinske tehničare opće njege. Naša djeca su se pokazala jako dobra i u praktičnom dijelu nastave koju obnašaju u bolnicama Pakrac i Lipik, u staračkim domovima, u dječjim vrtićima i jako je dobra suradnja sa lokalnom zajednicom. Znači, promoviraju volonterstvo, palijativnu skrb, zdrav način života. Medicinska sestra je dio zdravstvenog tima. Ona je ravnopravan član u tom timu i ona je zdravstveni djelatnik koji ulazi u sve pore zdravstva. Mi medicinsku sestru možemo naći u kući bolesnika, u vrtiću, u učeničkom domu, u domu umirovljenika, u bolnici, u klinici. Znači, ona se svugdje nalazi, svugdje ima svoju ulogu. Ja sam osoba koja se prva sretne sa budućim medicinskim sestrama i njihovim roditeljima. I znam da je medicinska sestra za svakog pacijenta doslovno božanstvo. Liječnik je strašno važna osoba, ali svaki pacijent liječnika vidi jednom, dva put u danu i to je to. A medicinska sestra nemoćnoj osobi koja treba pomoć, koja treba lijepu riječ i uslugu, zaista predstavlja jedno veliko božanstvo. To uvijek spomenem učenicima i mislim da im je to jako bitno. U ovim trenutcima on znači nam pomoć. Nama je izuzetno potrebna pomoć. Uglavnom sve što god treba, gdje nas treba odvesti, što nam treba pomoć dati ili tako, evo sve nam je pristupljeno, sve na neki način. Pa medicinska sestra je osoba koja mora biti emocionalno zrela i stabilna kako bi se mogla nositi sa ljudskom patnjom, hitnim stanjima, mora razumjeti pacijentove osjećaje u određenoj situaciji, raditi odgovorno i samostalno i u timu, primjenjivati svoje stručno znanje i usavršavati se da bi što bolje pomagala ljudima. Jer kad spasiš jedan život, ti si heroj. A kad spasiš stotine života, to smo mi, medicinska sestra. Medicinska sestra je osoba koja ima blagi pogled, nježan dodir, vječiti osmijeh i naravno veliko srce. Zahvaljujući brzoj reakciji sestre, ja sam imao... Znači, ja sam imao zaprijemnje srca, koje je sestra odmah prepoznala, došla ekipa reanimacije, to je jasno, još to došao iz mene. Kad sam došao na dializu, nisam mogao ni gledat, praktički nikad, ku vode, možda tu na dializu, sa stranica, tako ja kada da neću više moći hodat, kaže, možete jedan po 5-6 godina za hodat, Multidisciplinarni ili tim podrazumijeva sestre iz raznih struka. Ja? Mi tu imamo sestre koje su sestre na određenim modelima. Ali sve one
imaju fantastičnu suradnju sa mnom i ja s njima. Jer moj moto je da sestra s kojom ja radim, radimo kao jedna osoba, dakle moramo raditi kao ulica. Dovoljno je da pogledam svoju sestru na ovdje, pogotovo na mom odjelu, da točno ona zna što sam ja mislila s tim pogledom. Jer pred pacijentom vrlo rijetko kada moramo i trebamo komunicirati, dakle mi tu imamo samo pogled koji već oni znaju mene, ja i njih, da nema puno pitanja, znaju educiranost mojih sestara koji su zaista educirani. Meni je drago da ste mi došli to pitati jer je moja majka je nekih 40 godina bila medicinska sestra, tako da sam ja to doživio i doživljavam na dva načina. I kao sin, na druge strane i kao liječnik. Uvijek pomislite da taj netko ko treba pomoć, da je netko vaš, da je netko vaš rođeni i onda više ništa nije teško. Obratite pažnju na stvari, morate voljeti svoj posao i sve drugo će onda ići svojim tokom i bez problema. Zaboravlja se da su one uvijek uz pacijenta 24 sata. O njima ovisi često puta da li će liječnik biti pozvan, da li će se prepoznati nekakvi problemi koji nastaju tokom liječenja. Kaže se da je to poziv. S vremenom medicinska sestra u stvari da bi bila mora voljeti čovjeka, mora poštovati čovjeka. Ono što je najvažnije da ima, a to je empatija. A empatija ne znači da ćemo plakati s nekim kad ga boli. Empatija znači da ga razumijemo i da ćemo ga podržati. Znači, u svakom trenutku sestra mora biti uz bolesnika, mora ga razumjeti sa svim njegovim vrlinama, ali isto tako i manjkavostima. Medicinsku sestru? Pa medicinsku sestru mogu definirati sa dva gledišta. Znači, mogu definirati kao svoju kolegicu, a mogu i definirati kao svog pomagača. Znači, ako sam sada medicinski tehničar i radim u ovoj struci, onda je medicinska sestra prvenstveno moja bezono medicinska, onda mi je sestra, onda mi je kolegica i onda mi pomaže u tom poslu koji se obavlja u ovoj struci. Tek onda kad pomognete nekoga vratiti u život, odnosno kad mu pomognete održati i ono malo života što mu je ostalo, onda tek shvatite šta znači biti medicinski radnik, tehničar, sestra. Jako sam sretna što sam medicinska sestra. To za mene znači jednostavno moj život. Jednostavno želim pomagati ljudima koji su u potrebi, želim savjetovati one kojima treba. Drago mi je da imamo suradnju sa srednjom školom Pakrac i sa cijelom Hrvatskom. Imamo oko sebe ljude koji su odlični medicinski zdravstveni tehničari, mislim na medicinske sestre i tehničare. Vidim da to što smo učili da je tu oko nas. Brojne su kritike prema medicinskim sestrama, ali mislim da to često i nije baš tako kako se priča, jednostavno treba prihvatiti novo vrijeme, promjene sa kojima živimo i okolina i zajednica i društvo i svi trebaju prihvatiti jednu drugačiju medicinsku sestru koja možda drugačije izgleda, ali ona je u srcu i duši uvijek medicinska sestra. A ako ste me slušali što sam do sad govorila, to je ono što ja mislim da je sestra.